počinje nastup, nalazimo se u Budvi, letnja sezona je uveliko počela. Da li ste zadovoljni ovim letnjim sezonom? Pa, mi smo tek drugi put, da kažem, u Budvi, jer je počela sezona i prezadovoljni smo, bilo nam već jedno prepuno grinda i klub, tako da strava je nama. A uvijek je najbolje zezanje, realno. Moram reći se mnogi kolege i šali, tako ova godina malo slabija. Mi smo ovo videli da ste već opunili klub. Da li mislite da neko dolazi sve na te prakcije? Pa mislim sigurno, to je negdje normalno, mislim. Meni je to zaočekivati nekako. I to se nekako i pokazuje na terenu da nekako ovih klinice više vole u nekim modernim slušaju, tako da... Čini mi se da je tako, sad ne. Reci mi, koju konkretno tu noviju modernu muziku, šta mislite, ko je po vama negde najbolji za sada te mlađe generacije? Pa mislim, svi ljudi, mislim, ajde kažem da je rasta začetek tog nekog talasa i svega toga što je krenulo nekako, po meni nekako krenulo sve od njega. A od ovih mladih, šta znam, izdvojio bi, eto, Lučija Vojaža, znam da su oni jako vreli, Crni Cerat takođe. Da sad nikog nešto ne omalovažim i zaboravim, ali svi oni su jako talentovani, čim su im klubovi puni, znači da ljudi prosto to znaju da prepoznaju. Čini se, ja možete nekoga da izdviš? Pa ne bi ništa dodao, to je prilike to, možda smo nekoga zaboravili nepravedno, ali sve je to prirodno i normalno da se pojavljuju novi likovi. Moram da kažem da su vaši početci bili jako teški, da ste dosta izjava davali kako ste vi počeli iz glave i da ste sagradili ovo sve danas i da je bilo mogli truda i vremena, ulaganja u sve ovo što ste danas stvorili. Šta sada, evo, iz ove perspektive, šta kažete? Pa mnogo je slađe uspjeh. Sad je mnogo slađe uspjeh. Stvarno je nekako to krenulo, što se kaže, bez dinara i dosta je dugo trajalo i onda je uspjeh sami bili jako puno je slađe. A koliko je teško opstati danas na muzičkoj sceni? Teško je ne samo u muzičkoj sceni, teško je inače opstati u bilo kom poslu današnje vreme, jer, pa znam, opet, ajde, hiperprodukcija i sve što toliko se dešava, svakog dana izlazi mnogo sadržaja i kontenta, uopšte koji jednostavno puni trening, tako da nije lako. Ono što me jako zanima, mnogo se piše posle vreme o tome, kako je to odnosila sada sa Pavlom Stanićem? Ili ste pričali? Ma mislim, možemo da pričamo, ne znam u kakvim smo odnosima, mi još uvijek nam je to enigma, zbog čega je to sve, zbog čega se sve podesilo. A zbog čega? Šta je došlo do toga da vi ne znate zapravo na čemu ste? Pa ne znam da ti kažem, ne bi nešto puno na tu temu, to je jednostavno posao, neke stvari se jednostavno desi i se ne desi. Tako da, eto, tu smo, gde smo, to smo što se. Jeste poslušali njen novi album? Jesmo poslušali ili podržali? Poslušali. Jesmo. Ili podržali, kako god. Slušao sam nekih par pesama. I šta kažu? Bravo. Kako? Bravo. Da li bi se ponovo sarađivali s njim? Da li može da... Pa, nismo, zašto da ne? Stop se vam ne pa, moram da kažem, vi ste mlađi. Jesmo. Ili možda ne ide na vama da se ne javite ili... Nije na nama da se nikom javljamo, mi radimo svoju priču godinama, niti smo se mi nikada ne prijavili. Tako da mislim da nemamo ni sad razloga da se bilo tome. Nema zlekari zato? Apsolutno, ne postoji nikakvi zlekari, niti smo ti nikovi. Mislim da se to i o nama zna, tako da ne bi ništa više dovoljno. Da, pa vi se tako dugo na mučku javni sceni nikada niste imali, ajde reći, skandala ili nekih razprava sa pevačem? Pa prosto smo se nekako fokusirali na muziku i isključivo na našu muziku. Apsolutno nas nešto ono, ne zanima šta se dešava u tuđem dvorištu. Apsolutno nemamo nikakvu, da kažeš, što si već rekla, zlekrvi ni prema tome. Jednostavno gledamo šta je u našem dvorištu i time se bavimo. Ali sam uviješala pitanje za nju, ona nije htjela nekako da komentariše, kako ste novinari pitali, nekako je nešto izbjegavalo. Pa više je to za nju nekako, spremno. Dobro, i moramo se pitati, ali imate vremena malo da odgovorite s obzirom na to, prema što spale kamere, rekli ste da mnogo putujete, radite, svaki dan nekako je muktira, ali imate vremena malo da se okupate. Uvijek, evo, baš smo danas plovili brodom, malo smo se uspjeli. I uvijek nekako nađemo vremena, jer prosto nije ni zdravo da bude samo posao. Moramo naći vremena za odmor, za restart, što se kaže, tako da... Jel imate vremena i za malo za vaše lepše polovine? moramo da imamo, kako bez toga? Ništa mogu da mi nas ostavimo duže da te večeras. Hvala vam. I lepo se provedite, evo do kraja lepo uspane. Hvala.